izgradnji aglomeracije Split-Solin će ukupna vrijednost 1,8 milijardi kuna sa PDV-om. Čisto evo da ponovimo ponovo, 69% se sufinancira sredstvima Europske unije, 25% sredstvima Republike Hrvatske i 6% svega vodovod i kanalizacija Split. Konkretno, ovo je riječ o ugovoru čija ukupna vrijednost 405 milijuna kuna sa PDV-om i u gradu Solinu će se izvesti radovi ukupne vrijednosti od nekih 132 milijuna kuna. U brojkama što se tiče same vodoopskrbe i kanalizacije, znači izgradit će se nekih 8,5 km kanalizacijske mreže za nekih 800 stanovnika na ovome području. Vidimo da smo ovdje praktički u centru samoga Solina i taj problem izlijevanja fekalija i svega onoga što je bilo u prošlosti će biti iza nas.